Današnja tema je sve što trebate provjeriti prije kupnje građevinskog zemljišta. Mi smo ih nazvali 11 zamki, tako da ako te interesira ovaj video pogledaj do kraja. Uglavnom obradit ćemo teme što se tiče dokumentacije, uvjeta građenja, oblik parcele, geodetska izmjera, pristupni put, tko je vlasnik puta, famozni ŽUC, pravo polaganje infrastrukture i priključenje na infrastrukturu, voda, struja, kanalizacija i ostalo. Tako da ako te to interesira, pogledaj ovaj video do kraja i isplatit će se. Znači prvo i najvažnija je dokumentacija zemljišta koja se prodaje, da li je to potpuna. Znači broj 1 vam je vlasnički list, dokument koji dokazuje vlasništvo. To znači da ako nije, na primjer, jedan vlasnik, da svi oni koji prodaju zemljišta moraju biti suglasni kod prodaje. Onda drugu stvar imate posjedovni list, tu se dosta često ljudi bune, ovaj posjedovni list kad nema iste nije vam dokaz u principu vlasništva. Znači on vam je dokument koji sadrži podatke o posjedniku, načinu korištenja, površine i opis objekta na kojem se čestica nalazi. Kopija katastra, naravno da vidite oblik parcele koju kupujete. Neslužbenu verziju možete skinuti na geoportalu ili ako ste na primjer na terenu preko mobitela, vam aplikacija točno odredi poziciju parcele koju gledate. Odličan je alat zato što možete izmjeriti širinu, dužinu parcele i udaljenost na primjer od infrastrukture, što će biti kasnije priča o tome. Četvrta stvar vam je lokacijska informacija, je bitna iz više razloga. U njoj vam piše potrebno koji su trenutno urbanistički planovi uređenja, postoji li kakav koridor u istraživanju određene kategorije prometnica, je li uređeno ili neuređeno zemljište, iako vam to može biti varljivo, je li unutar zone konzervatorske zaštite i tako dalje. Tako da to je prvi korak. Sljedeća stvar je uvjerenje o namjeni. Većina ljudi buni da na vlasničkom listu na primjer piše pašnjak, a to je inače kultura zemljišta. Na vlasničkom listu vam nikad neće pisati da je to građevinsko zemljište. Da biste to saznali, morate zatražiti lokacijsku informaciju ili uvjerenje o namjeni zemljišta koje zatražite u područnim uredima za urbanizam. Kako preuzeti vlasnički list, posjedovni list, gore vam je video što smo mi napravili da možete lakše doći do toga. A zahtjev za izdavanje lokacijske informacije se podnosi u elektroničnom obliku putem e-dozvole ili u svakom nadležnom upravnom tijelu za graditeljstvo i prostorno uređenje. Drugo, koji su uvjeti građenja? Znači, obavezno provjerite uvjete građenja, da li zemljište koje kupuješ možeš izgraditi za ono što si ga i kupio i želiš kupiti, ne. I naravno, kad to možeš započeti sada ili za par godina. Znači, prvi korak je lokacijska informacija, ali moj savjet je svakako konzultirajte se sa lokalnim arhitektima. Dajte njima zadatak da vam analiziraju zemljište i da vam kažu da li ono što ste si zamislili može to stati. Vidjet ćete, to vam je jako bitno i zbog sve one ostale zamke koje slijede. Mislim da su tu arhitekti imaju veliku ulogu i zamolite ih da vam sve to provjere. Druga stvar, ono što je jako bitno, da vam se konzultiraju sa lokalnim referentima. Jer bilo je situacija gdje jedan lokalni referent u jednoj općini kaže jedno, a drugi to tumači drugačije. Ili čak u istoj općini imate dva referenta gdje jedan je izdao dozvolu za isto zemljište, drugi to tumači drugačije i ne izdaje. Tako da provjerite to 2 puta. Treća stvar je odgovara li oblik parcele tvojim planovima. Omjer širine, dužine građevinskog zemljišta, omjer zelene površine, koja je udaljenost objekta od granice, od susjeda i drugi ostali uvjeti definirani su ti prostornim planom jedinice lokalne samouprave. Primjerice, planiraš graditi višestambenu zgradu. Mora znati koji je omjer dužine i širine moguć za tu građevinu. Ako nije zadovoljavajući, nećeš moći graditi tu vrstu građevina. Da bi ipak bilo to moguće, jedan dio parcele bi se trebao izbaciti prilikom, ajmo reći, formiranja građevinske parcele. Ali tu u tom slučaju može se dogoditi da više nemate dovoljno kvadrata za tu gradnju. Tako da onda jednostavno na tom zemljištu ne možeš izgraditi više stambenu, nego možeš samo na primjer kuću. I tako dalje. Tako da ostalo to si sve provjerite taj oblik da li zadovoljava tvojim planom. Četvrta stvar je geodetska izmjera. Znači svakako geodetsku izmjeru iz mog iskustva treba napraviti prije kupnje zemljišta. I to iz više razloga. Moguća je situacija gdje u vlasničkom listu je naznačena jedna kvadratura, a izmjera pokazuje manje.
tada imate jedan problem. Pitanje cijene koju plaćate i druga stvar, imate u nekim općinama minimalnu površinu za gradnju. Šta onda? Zato geodetsku izmjeru je dobro definirati jednostavno i zbog susjeda. Priče o konfinama, međama su nam jako poznate. Ta se situacija uvijek može zakomplicirati i tu možete jednostavno izgubiti i kvadrate i živce. Čak se može dogoditi da vam, na primjer, ospore cijeli proces ishodovanja dozvole. Zato ako kupuješ zemljište, obavezno kao dužnost možda najbolje prodavatelju dati da angažira geodeta i da su sve međe sa susjedima definirane. I onda ste tu mirni. Jednom kad je elaborat potpisan od svih strana, najmo reći, možete krenuti dalje. Ali do tada, to je moj savjet, odradite geodetsku izmjeru. Peto, što je sa pristupnim putem do zemljišta? To je jedno must have pitanje. Kad kupite zemljište, ono je u vašem vlasništvu, ali što je sa planovima općine? Jesu li na snazi novi urbanistički planovi? Jer i širina puta u skladu sa propisanom za vrstu nekretnine koju planiraš graditi. Zašto su bitni odgovori na ova pitanja? Jer je jedna širina puta propisana za obiteljsku kuću, a druga, na primjer, za stambenu zgradu. I bilo je situacija gdje susjed radi proširenja ceste ne da svoj milimetar zemlje. Mislim, zakonski će dati, ali to je dugi put dok se to riješi. Tako da obavezno provjerite tko je vlasnik i kakva je situacija sa pristupnim putem. Šesto, tko je vlasnik puta do vašeg zemljišta? Nakon što ste provjerili tko je vlasnik zemljišta koga kupujete, obavezno provjeriti tko je vlasnik puta do vašeg zemljišta. Ako je put, na primjer, u vlasništvu privatnih osoba, trebate onda informaciju da li je za istu upisano pravo služnost prolaza i u kojoj širini u korist vašeg zemljišta kojega kupujete. Obavezno je potrebno u stvari provjeriti vlasništvo puta cijelom dužinom, sve na primjer do glavne ceste, jer put može biti rascjepljen na više parcela, na više katastarskih čestica. Stoga definitivno ne želite znati da vam ga nitko neće sutra dan blokirati ili vas ucijeniti kako se to nažalost i dešavalo. Ne? Ono što postoje oni putevi koji, na primjer, mi dosta tu u Istri imamo nepoznate, putevi su nepoznatih osoba, to famozni Ezuli koji su 1947. otišli i napustili Istru. Tada jednostavno ne možete doći u kontakt s njima, tada vam je jedini način da tu cestu uvrstite u nerazvrstane ceste. To su one ceste koje su vidljive od 2011. na ortofoto kartama. I tada onda kroz općinu, kroz geodetske elaborate i kroz općinsko vijeće možete to upisati. U suprotnome, ako nemate tu mogućnost, onda morate ići kroz izradu UPU planova sa općinom kako bi ti imali legalan pristup do svoje čestice. Također morate obratiti pažnju na izvedenost puta, jer većina referenata to gleda, na primjer, pri izdavanju uporabne dozvole, nekad, ja mislim i kod građevinske dozvole, mora biti barem makadam izvedenost puta, barem da je makadam. Ne. Bitno je znati da unatoč činjenici da nekretnina graniči na primjer, sa asfaltiranom prometnicom, to vam ne znači da nekretnina ima riješeni pristup, tako da imate i to na pameti. Imate i situacija gdje vam je prometnica, na primjer, više kategorije i gdje vam upravitelj neće dozvoliti priključenje na cestu. To su poznate županijske ceste ili državne ceste. Onda se traži nekakva alternativa ako je to moguće, ali to je opet proces koji traje. To je taj famozni ŽUC. Tu sam zaboravio napomenuti da ako je put od privatne osobe, vi kupite zemljište, dešavalo se da jednostavno ljudi su shvatili da mogu dodatno zaraditi novac. Znači, općinama neće vam izdati dozvolu ako nemate upisano pravo prolaza tim putem do vaše čestice. Pa su sretni vlasnici puta tražili lijepe naknade da bi se to isto upisalo. Ne? Zato to dobro provjerite. 8. vam je pravo polaganje infrastrukture. Tu sam ja davno pao na ispitu.
Bila je situacija gdje je put bio u vlasništvu privatne osobe. HEP je tada donio novu odluku da trebam dozvolu za polaganje infrastrukture po putu upisanu u vlasničkom listu. Naravno, vlasnik je tada bio moj poznanik koji jednostavno me ucijenio i tražio nekih 25.000 kuna, sam platio to lijepo zadovoljstvo. Zato važno je znati, osim pravo prolaza, da li u vlasničkom listu je upisano pravo polaganja i održavanja infrastrukture u korist točno vaše čestice. Bez toga ne možete više dobiti priključak vode, struje, kanalizacije itd. Zato to si obavezno provjerite da li je to upisano i to cijelom dužinom od vaše čestice do glavnog priključka voda ili struje ili kanalizacije. Ali u nekim općinama situacija vam je sljedeća. Ako vodovodna infrastruktura, na primjer, ako vodovodna infrastruktura nije u blizini za izgradnju iste, po novome cesta mora biti u vlasništvu općine i RH. Tako da ne pristaju na upisanu služnost ti vlasnici. Tu tek nastaje problem. Ako vlasnici puta nemaju interesa, traže od općine, na primjer, da im se put otkupi. Općina nema novaca trenutno ili je to nije jednostavno prioritet i tako kreće začarani krug. Tako da provjerite i to. 9. Što je sa priključkom na vodovodnu mrežu? Dobra informacija je znati gdje se nalazi glavni priključak na vodovodnu mrežu. Ako je zemljište na primjer udaljeno od glavnog priključka više od 30 ili 50 metara zavisno od općine, ne možete dobiti stalni priključak, već možete dobiti privremeni priključak. Za privremeni priključak sat može biti najdalje nekih 30 metara od glavne cijele, u nekim općinama je 50. A to znači da vam je sat morate smjestiti tamo negdje, nije na vašem zidiću. Sad, da biste ostavili tamo na tom zidiću, morate dobiti od vlasnika na čijem će biti sat, morate opet dobiti suglasnost. Ako je to privatna osoba, onda morate imati to vjernu suglasnost kod javnog bilježnika. A neke vam općine jednostavno ne dozvoljavaju, na primjer, vodovodni šaht staviti na cesti, nego mora biti okometi. I 10. točka, struja. Naš HEP. Danas mogu slobodno reći da ako imate vezu u HEP-u, pa ja mislim da ste vi sretan čovjek. Da, HEP je, mislim da je ono najgora situacija sa HEP-om i saznati šta je sa strujom. Jer ovako stoje stvari. Većina ljudi misle da ako susjed do te parcele ima struje, da ćete i vi to dobiti. To je totalno dezinformacija i to ne znači ništa. Jer možete dobiti odgovor da jednostavno nemate dovoljno kilovat. Sjećam se, prije par godina sam prodao frendu Aleksu zemljište i kad smo se raspitivali, kilovata je bilo sasvim dovoljno. Jednostavno, nakon 2 godine kad je zatražio uvjete, dobio je uplatnicu da na toj lokaciji više nema dovoljno kilovata i da mora platiti, ja mislim da je bilo nekih 15.000 eura sufinanciranje za izgradnju trafostanice. Inače vam je bilo okvirno, ako idete normalnim putem, je bilo oko otprilike 3.000 eura košta priključak za takvu kuću. Tako da, to je taj naš HEP. Sad, ono najbitnije. Kako to saznati? Uglavnom nikako legalno, samo preko veze. Jer da biste dobili uvjete priključenja koje inače tražite za ishodovanje dozvole, vi po HEP-u, znači po njihovim pravilima, prvo trebate kupiti zemljište, platiti geodeta, arhitekta, napraviti idejno rješenje i tek onda saznati i dobiti uvjete priključenja, da li ćete dobiti struje ili nećete dobiti struje. Inače ima i načina kako to saznate, ali ne smijem to javno reći. Ne. Druga opcija vam je jednostavno kupite solarne panele, baterija, poni bicikla sa dinamom, pedalirate i to je to, imate onda struju. Jer stvarno sa HEP-om onda vam zemljište jednostavno koga kupite i nema struje, onda vam ne vrijedi jednostavno ništa. 11. vam je što ako po zemljištu prolazi infrastruktura. Sjećam se jednog mog susjeda Petka kad me nazvao, vikao u telefon, ne kopaj ovdje, prolaze ti, ja mislim da je bio optički kabel za umag, tako je da. Šta se desilo? U vlasničku listu nije bio upisan nikakva služnost, mi nismo znali, bageri su krenuli raditi, kad problem, prolazi mi optički kabel.
Tako da imate još infrastrukture koja nije vidljiva na vlasničkom listu kao upis ili teret služnosti. No, i kad je upisana imate drugi problem. Imate problem što to nije točno, znači zato vam savjetujem da ako prolazi infrastruktura da napravite digitalnu izmjeru gdje se ta infrastruktura nalazi. Da imate točnu podlogu, ne. Jer, na primjer, ako prolazi kanalizacijska cijev, od nje morate biti udaljeni 3 ili 4 metra, to zavisi od općine i općine. A to je jako bitno, ne. S druge strane imate i situaciju gdje, na primjer, s vodom smo imali situaciju gdje vodovod je dao uvjete da morate biti udaljeni 3 metra od glavne cijevi, a općina imala stare podatke udaljeno 4 metra. Onda smo opet i to morali čekati da se to usuglasi. Tako da uglavnom sa tom infrastrukturom da vam prolazi po zemljištu, to se znalo dešavati. Kažem, nije bilo zavedeno u vlasničkom listu, nitko, jednostavno ako ih ne pitate, nitko vam to neće reći. Mislim da smo došli do kraja. Da, barem za sada to je sve ono što ja znam iz mojeg iskustva, iz klijentovih iskustva. Nadam se da nema više zamki, da je to kraj i da će vam možda ovaj video poslužiti ako budete imali namjeru kupovati građevinsko zemljište ili ako znate nekoga koji misli kupiti, podijelite mu ovaj video, mislim da ćete ga usrećiti. Jer to su veliki novci da kupite građevinsko zemljište, a nemate infrastrukturu ili ne možete graditi. Eto, toliko od mene, idem po djecu. Lijepi pozdrav od Aljoše iz Marisa.